Nakon višemjesečne borbe oboljelih, nekoliko sjednica i otvorenih pisama, lijekovi za cističnu fibrozu dostupni su na osnovnoj listi lijekova HZZO-a. Godinama se 150 oboljelih muči s teškim terapijama koje liječe samo simptome bolesti, dok im je prosječni životni vijek između 30 i 40 godina. Iz udruge oboljelih poručuju da je do sada zadnja šansa za produljenje života bila izrazito skupa transplantacija pluća, a s odobrenim lijekovima životni vijek se znatno produljuje. Ispisali smo povijest, svi oboljeli od cistične fibroze u Hrvatskoj napokon imaju priliku živjeti kao i svi svoji vršnjaci. Normalan život bez konstantnog gušenja u kašu, bez iskašljavanja krvi, s mogućnosti normalnog obavljanja bilo kakve fizičke aktivnosti. Borba se itekako isplatila.